Što se tiče savjeta kako se izliječiti, kako se boriti protiv ovoga, kako se izvući iz ove opake bolesti, naravno moramo činiti jaku motivaciju naše djece, vjersku motivaciju. Moramo čuvati našu djecu. Ona su nam emanet od Allaha. Moramo znati s kim se druže, s kim kontaktiraju, šta igraju, koliko dugo igraju, koliko su bezazlene igrice kojima se bakću i sve slično. Tako da mi kao muslimani moramo čuvati sebe i moramo čuvati svoje porodice, njihovo vjerovanje, njihovo uvjerenje, čuvati ih svake šubhe i svake strasti, svake šubhe i svake šehove, svake nejasnoće, zabune, zablude, novotarije, a sa vjerske strane, ali također i sa strane morala, svake strasti i svake požude i svake stvari koje može naštetiti njihovom dinu, njihovom moralu i uvjerenju. Odgajati našu djecu na ispravnim temeljima ispravne akide, ali i bogobojaznosti i morala. Paziti da naše djeca ne igraju igre, posebno igre kojima u čijem opisu stoji plus 18, 18 plus i nešto slično, u smislu da je smiju igrati samo punoljetni, jer u klasifikaciji zapada sve što je samo za preko 18, što ne smiju oni do 18, tu je i pornografija. Kod njih preko 18 može sve. I čim se kaže da ne smije mlađe od 18, tu ima svega zla. Također sljedeći savjet je da svoju djecu pokušavamo zauzeti, zaposliti nečim drugim, korisnim stvarima, učenjem vjere najprije, a onda i učenjem i ovosvjetskih nauka prije nego li da gube vrijeme na ove aktivnosti, na igranje videoigrica. Nakon toga trebamo se čuvati da sami budemo preopterećeni, prezauzeti telefonima, jer u situaciji atmosferi gdje otac i majka i stariji brat i starija sestra klizaju i, jel tako, slajduju i smjenjuju fotografiju i prate društvene mreže, dijete je skoro pa osuđeno da se tako ponaša i da to čini sam. Loš primjer. Nakon toga posebno odvraćati djecu da igraju igrice prije spavanja. Kaže se da posebno to negativno utiče na dijete, da ode u san, da ode u krevet ili da u samom krevetu igra, ali uglavnom da zaspe nakon što je saha dva i više igralo igrica i tako pomućenog i zbunjenog uma ode u snove, da Allah sačuva. Čuvati svoje vrijeme, Allah subhanahu wa ta'ala se kune vremenom, rekavši wal asr, inna l'insane lefi husr, do kraja sure, tako mi vremena, svaki čovjek je na gubitku, osim onih koji vjeruju, čine dobra djela jedni drugima, preporučuju istinu i preporučuju strpljenje. Allah se zakrilo vremenom, Allah se kune samo ekstremno važnim, važnim stvarima. I na kraju, opominjem sebe i vas riječima Allaha subhanahu wa ta'ala sura Tahrim, kada je rekao: Ja eha ladhina amenu, ku enfusekum wa ehlikum nara, wa kuduha nasu wal hijara. Ovi koji vjerujete, ku enfusekum wa ehlikum nara, čuvajte sebe i čuvajte svoje porodice, vatre čije će gorivo ljudi i kamenje biti. Molim Allaha te barek i ta'ala da nas poduči onome što će nam koristiti i da nas okoristi onome čime nas je podučio. Molim Allaha da ove riječi učini teškim na vagi naših dobrih dijela i da je učini dokazom za nas, a ne protiv nas. Molim Allaha da pomogne Islam i muslimane i da popravi nas i našu djecu.